dovoljno dobro sa naše strane. Dopustili smo im da budu dosta oštri, dosta grubi. Ne znam koliko su već žutih kartona dobili oni u prvom vremenu, ali u drugom smo ubrzali malo igru i onda je bilo dosta lakše za nas, došli smo u dosta situacija i zaslužili da smo dobili utakmicu. Da, ti si bio taj prvi koji je načuo mrežu, na kraju su onda i Perić i Moro. Ovo je bilo zapravo dobro zagrijavanje za ono što slijedi u četvrtak. Da, je važna utakmica jer ipak Rijeka je iza Dinama sigurno najkvalitetnija momčad u Hrvatskoj. Tako da, dobar bio test za nas, utakmica koju smo htjeli pobijediti, koju smo htjeli pokazati pravo lice još jednom sezone i to smo uspjeli, sada ćemo se dobro pripremiti za četvrtak.